Ovo je, ovo je poruka Mario Kostića da ne omalažava Gospićke HDZ-ove. Nije ovo 2%, ovo je 200 obitelji, svakog po 5 članova. Ovo je 1000 ljudi ovdje danas na središnjici strani. Poruka Mario Kostiću, nemoj vrijeđati Gospićke HDZ-ove koji su stavili Hrvatsku. Ovdje su mladi ljudi od 40 godina, 30, najboljim godinama. Tražimo izbore u Gospiću. Odgađaju ljude, ove ljude iza i to nećemo dozvoliti.